Tišina sada molim. Ako me hoćete čuti, onda morate šutjeti. Kad ja završim, onda vi vičite koliko hoćete. Ali dotle, molim vas, imajte toliki respekt prema meni i drugima da šutite. Ako želite od mene nešto čuti. Dakle, ovako. Obraćam se Hrvatima, obraćam se Hrvatskoj. Ako ne možete čuti mene, snimaju ovo televizije. Pa ćete vidjeti to preko televizije. Dakle, ne mora svatko biti u mome licu sad. A ja se nisam već kupao 3 dana i tako. Uznojan sam, bolje vam je da stojite van. Dakle, obraćam se Hrvatskoj i obraćam se Hrvatima. Kako u Republici Hrvatskoj, tako u Bosni i Hercegovini i diljem svijeta. Svim Hrvatima koji hrvatski dišu, bez obzira gdje oni danas živjeli. Moj današnji dan, možete si zamisliti da je ovo jedan od najsretnijih, zapravo najsretniji dan u mome životu. Kada bi svaki od vas bio 1% osjećao radost koju ja osjećam sada, Hrvati bi bili danas jedan od najsretnijih naroda u svijetu. Aplauz je dobar, ali u pravo vrijeme. Galama nije nikako dobro. Dakle, što hoću reći je i ovo. Ja sam vrlo zahvalan. Ja moram istaknuti pred vama da nema tih riječi ni u jednome jeziku na svijetu koje bi mogle izraziti, jasno artikulirati moje današnje osjećaje. Moju trenutačnu radost i moju trajnu zahvalnost svima vama, braćo Hrvati i sestre Hrvatice, ste došli ovako me dočekati. Posebno mi je drago da ovaj današnji skup također pokazuje i dokazuje onu legendarnu solidarnost Hrvata sa svojim borcima i sa svojim žrtvenicima. Dakle, mi ćemo imati drugih prilika razgovarati, držati se govore, argumentirati, voditi dijaloge i tako dalje. Za sada kažem vam, ja sam umoran ko pas i prljav kao svinja jer mi nisu dopustili ni da se umijem, ni da se okupam u zadnjih 60 sati. Inače, tretirali su me prilično dobro. Dapače, ovi agenti američki koji su bili sa mnom na zrakoplovu tražili su da im potpišem ne znam, nisam ga čitao, ali čini mi se da je vrlo loš napis u Globusu. Da im potpišem to za uspomenu, da će sa sobom odnijeti. Ja sam mislio da će oni izići ovdje i da će i oni imati priliku reći nešto televiziji, međutim netko ih je kao lopove, kao što su mene htjeli ubaciti ovdje kao nekakva lopova, kriomice ispod stola, kao da niko, ja se ne sramim doći u Hrvatsku. Bravo. Molim vas, ja bih vam imao mnogo govoriti, ali kažem vam, umoran sam i ne bojim se da ću neke gluposti izvaliti, pa
Dakle, kad šta je? Da. Čekaj, samo moment. Dakle, moram dodati jednu stvar, makar jednu stvar. Moram dvije stvari dodati. Hrvatski ljudi i žene, štovani Hrvati i Hrvatice, dragi moji prijatelji i prijateljice, u našem narodu je bilo velikih velikana. Jedan od njih je bio jedan dubrovački pjesnik koji je davno zapisao i u dva stiha izrekao jednu vrlo duboku životnu mudrost. Kad je rekao, kolo sreće se okreće, vrtiti se ne pristaje, što bi gori pada niže, a što doli gor se diže. Dragi prijatelji, evo je došao i moj dan. I da se nakon tolikih dugih i teških godina vratim u slobodnu domovinu. Ne mogu, a da ne zahvalim svima. Posebno i kao prvo zahvaljujem Bogu svemogućemu, zahvaljujem mojemu anđelu, osobnome anđelu čuvaru i zahvaljujem svim Hrvatima koji su nedavna za naš narod sudbonosna vremena Domovinskog rata izabrali sposobne i pametne i neustrašive kormilare i s njima na čelu kroz velike bure i vrlo podmukle jugovine uspješno navigavali onom starom lađom kralja Tomislava. I eto je nakon punih 9 stoljeća ponovo usidrili u slobodnu i za nas Hrvate sretnu i svetu hrvatsku luku. Moram reći još jednu stvar. Tišina također zahvaljuje i duboko se klanja svim herojima Domovinskog rata koji su poginuli braneći svoj narod i svim braniteljima domovine, a posebno onima koji su izgubili dijelove svoga tijela i sa svojom vlastitom krvlju natopili zemlju Hrvatsku i tako izborili hrvatskome narodu njegovu slobodu. Njihove žrtve ne smijemo nikada zaboraviti, jer da nije bilo njih, ne bi ni mi danas stajali ovdje, niti bi bilo naše Hrvatske države. Zato vas molim, ovo je zadnja misao. Molim vas, molim, oni koji imaju nešto na glavama, skinite vaše kape. I da tim našim žrtvama zajedno odamo zasluženu počast i pomolimo se Bogu za duše njihove. Bog te blagoslovio. Evo, Šula. Vječna slava svima koji su svoje živote dali za domovinu
I velika hvala svim hrvatskim ratnim veteranima. One more time. Ponovite u jedan glas i glasno sada za mnom. Vječna slava svima. Vječna slava svima. Koji su svoje živote dali za domovinu. Koji su svoje živote dali za domovinu. I velika hvala. Velika hvala svim hrvatskim ratnim veteranima. Svim hrvatskim ratnim veteranima. Hvala vam, hvala vam, hvala vam.